Ivice, vi ste vjernik, otac sedmero djece, uz vrlo naporan posao. Kako uspijevate živjeti svoju vjeru aktivno, jer ne samo da svjedočite riječima, nego to činite i djelima. Ali kažem, uz naporan posao, uz sedmero djece, kako uspijevate biti živi kamen crkve? Pa da, upravo svi smo pozvani biti živi kamen crkve i jednostavno to je jako važno u životu, pogotovo u vrijeme danas koje je puno nekakvog stresa, em nova korona, em potres i svašta nešto. Ja mislim da bez vjere u tom trenutku da je jako teško. Da je jako teško i da je vjera ključ taj koji ti daje snagu da ideš iz dana u dan. Ja? I da se nosiš sa tim situacijama. Ja mislim da ljudi koji nemaju vjere, koji su, oni su jednostavno izgubljeni. Ja? Znači, bez Boga si jednostavno izgubljen. Ja? To je. Ivice, vi zbog posla mnogo putujete i mogli bismo reći da niste kuhani i pečeni u župi, ali ipak svoju vjeru živite i svjedočite. Pa na koji način? Pa da, dobro ste rekli. Zbog posla jako puno putujem i mogu se reći da me kroz tjedan ima možda više u drugim župama po Hrvatskoj nego u našoj župi Svetog Antuna Padovanskog. Ali u svakom slučaju, evo, trudim se, znači gdje god da jesam, nekako to mi je hrana svaki dan, molitva i svaka prilika da odem i na misu, bez obzira što sam u nekom drugom gradu, ispovjed, misa, sakramentalni život i to je evo što te nosi jednostavno iz dana u dan. A vezano na samu župu, trenutno je situacija kakva je, radim posao koji radim, pitanje šta će biti sutra, ali evo, trudim se tu koliko mogu, ali ako ništa drugo, prisutan sam uvijek molitvom. Ja, to mislim da je isto važna stavka. Ja. Jasno. Spomenuli ste mise. Znači li to da možda i kad odete u neki drugi grad u Hrvatskoj, kad niste doma, potražite misu i možda i radnim danom i svakodnevno? Je li uvijek. To? Uvijek. Svaki dan? Da, ono, kako putujem, volim prošetati gradom. Ali nije mi samo upoznat grad ko grad, nego mi uvijek jedna od glavnih stvari mi je pronaći vrijeme za misu. Ja? Pronaći vrijeme za misu i to je ono što jednostavno, koliko je posao naporan, toliko mi to daje snagu za dalje, evo, i za svaki dan. Ja? To je to. Možemo onda reći da samim tim nekako i svjedočite svojim kolegama ili kako je to na poslu? Vjerojatno niste baš svim vjernicima pruženi. Pa moguće da je, da, je moguće. Evo baš nedavno je bila situacija u Dubrovniku. Kolege su bili i sad dogovorili smo se, gledamo tekmu, jel, ono, na večer i to, ali meni je bilo, ne znam, išao sam do grada prošetati tako i sad došao sam ovoga, čujem zvona, pogledam na sat, sad imam 15 minuta do apartmana, dečki gledaju već tekmu, pripremili kokice, hoću na misu ili ću propustiti utakmicu, jel? I onda odeš na misu. Ja. I onda teško nema to pobjediti. Podsmjeha, nema. Pa dobro, kako kada. Ja. Važno već je me znaju. Dijelima svjedočiti ono da, što živite. Je. Ivice, rekla sam na početku dakle, da ste otac sedmero djece, od toga su 6 sinova i jedna kćer. Kako da njima prenositi vjeru? Pa to je ovoga, ja mislim da je ono, svima je poznat onaj primjer, sjediti ispred televizora i viknuti tamo, moraš ići na misu, jel? Ali ja mislim da, evo, mislim da je najvažnija stavka u tom prenešenom vjere upravo vlastiti primjer. Znači da smo mi primjer djeci ko roditelji, supruga i ja, znači prvi u tome. Znači sakramentalni život, ispovjed, misa, naravno tu su jako važne stavke, znači obiteljska molitva, evo, s kojoj se uvijek borimo i trudimo to nekako uskladiti, poloviti. Nekad ono krenemo molit pa se skuplja oko sredine, krene nas jedan po jedan i tak dalje. Nekad nas je više, nekad manje, nekad ono zavisi i s obzirom na moje putovanje i sve dok me nema doma, ono nismo svi na okupu. Ali uglavnom mislim da to je jako važno, obiteljska molitva. S druge strane jedna važna stavka, blagoslov recimo. Evo, blagoslov, ono blagoslivlja djecu, to ja mislim da je jako važno u životu. Ono, prije spavanja ono podijeliti svima taj blagoslov. To je jedna stvar koja puno znači i isto tako dok djeca vide roditelje, ne znam, evo znamo u 3 sata milosrdnom Isusu, ako sam doma i tak krunicu. Jednostavno to je svjedočanstvo i njima, a s druge strane i oni vide da je to dobro. Jel? I to je to.
kako ste uopće došli do te žive vjere? Jeste od uvijek vjernik ili se dogodio neki... Pa nisam baš. E, tu je ključ žena. Da, dobra žena. Imam jako dobru ženu, hvala Bogu. Katarina ovoga, pa u jednom trenutku u životu nisam ja od uvijek bio tako, bio sam mangup svoje vrste, ali ovoga, u jednom trenutku, znači dok je ona shvatila da me ne može lupiti metlom po glavi i ispričati mi sve, objasniti 10 puta da ja shvatim, onda je počela moliti za mene i tu se dogodilo, znači, moje obraćenje ovoga u Međugorju je to bilo i evo, ima, čini mi se, 10 godina. Ovoga od tog dana i onda sve, Bog je sve učinio novo, jel? Sve je krenulo u drugom smjeru u životu i onda sam počeo živjeti pravu vjeru. I ono, dok shvatiš da je Isus Krist živ, da je On tu, da je On s nama svaki dan, da Duh Sveti, da je On tu, da je Bog živi Bog, stvarni Bog, da to nije neka bajka i priča, onda je to. Ne, ali onda ovoga, nakon obraćenja, onak se si uvijek, prvo što sam ja prvo zvrtio filmu nazad, što sam ja propustio u životu, ne, mm-hmm. možda, ali to je tako. Ne. Dakle, moramo i suprugu pozvati, da ona isto živi kamen crkve, izmoliti takvo obraćenje, to nije malo. Da, je, zapravo bi trebalo snimati emisiju od njoj, jel, to je to, ali okej. Okay. Dakle, molitva čini čuda. Je. To možemo vidjeti i... U primjeru Marijinom, u primjeru Svetog Josipa. Je. U godini smo Svetog Josipa, proslavit ćemo njegov blagdan uskoro 19. ožujka. Možda da mi još kažete, da li vi prijateljevate s tim svecem? Evo, da li vam je on u nečem uzor? Pa da, nije ono da smo svaki dan na kavi, ali je, uzor mi je. Mislim, Sveti Josip je svetac koji ima jako puno vrlina i stvarno teško bi bilo nešto izdvojiti. Mislim da bi zapravo on trebao biti uzor svakom muškarcu, svakom mužu u braku. Ali evo, ne znam, mislim, njegova ta skromnost, poniznost, evo, on nikad se nije hvalisao, tako uvijek je negdje onak bio nekako po strani, zapravo je radio jako važan zadatak u životu, prevažan za čovječanstvo. Ja? I možda, ne znam, u nekom razmatranju, mislim, onak, došao sam do toga, on je u biti bio Isusu učitelj, jel? A s druge strane, učio od Isusa, jel? Isus je bio najveći učitelj od svih učitelja. Jel? I to mi je onak, evo, fascinantno kod njega. I tu nekak vidim i primjer, i sam vidim primjer u tome, znači da učimo od naše djece. Jel? I puno, to stvarno puno toga ovoga možemo naučiti od djece, oni su jednostavni, iskreni i uvijek to, mi stari to volimo zakomplicirati. I sad kad spominjete djecu, mogli smo vas vidjeti i u Straži Svetog Josipa. Kako ste se na to odlučili? Evo, borba za život? Pa imam upornog kuma. Jako je uporan i dobar. I on me uvijek potiče na dobro i tako ovoga, dok mogu se priključiti. Kad ste doma? Da, kad sam doma. Vi ste li pozvali druge muškarce? Pa naravno. Evo, zašto? To je jedno jako lijepo svjedočanstvo. Ja mislim da, evo, Sveti Josip je bio zaštitnik života i to, znači, od samog začeća još u majčinoj utrobi dok je bio Isus, Josip se morao boriti za njega, boriti za njegov život, jel? I to, ja mislim da je zadaća svakog muškarca, jel? Da se bori za život. Hvala vam puno, Ivice, na ovom ohrabrenju. I evo, nadamo se onda sresti vašu suprugu jednu. Ako Bog da, hvala i vam. Hvala lijepo.